Ako budem izabrana za predsjednicu Republike, prva stvar koju ću napraviti je da ću formirati, okupiti sve ljude koji znaju u ovoj zemlji, koji vrijede i znaju u ovoj zemlji i napraviti strategiju razvoja Hrvatske. Budući da Hrvatska u ovih 19 godina od svoje samostalnosti još uvijek nema strategiju razvoja. Dakle, mi uopće ne znamo, mi samo znamo da idemo u Europsku uniju, znamo da želimo biti dio NATO-a, znamo da želimo biti dio europskog civilizacijskog kruga, ali što ćemo mi to sadržajno biti kad uđemo, to nažalost nismo odredili. I mislim da treba napraviti strategiju razvoja za idućih 25 godina i unutra definirati što će to Hrvatska proizvoditi, kako će proizvoditi, hoće li imati brodogradnju ili neće imati brodogradnju, hoće li razvijati pojedine neke dijelove prerađivačke industrije, što je to što će biti sadržaj života u Hrvatskoj. Ja osobno stavljam veliki naglasak na proizvodnju, jer držim da bez proizvodnje Hrvatske više neće biti. Možda će biti u svojim nekakvim okvirima, ali sadržajno neće predstavljati ništa. I sam ulazak Hrvatske u Europsku uniju ja ne vidim kao jedan formalni ulazak, već kada budemo spremni sa svojom poljoprivredom, sa svojom strategijom i sa svojom proizvodnjom i uređenom pravnom državom, onda držim da trebamo ući. I zato doista zbunjujuće, ja to moram reći, zbunjujuće djeluje sve ovo što se događa u odnosima sa Slovenijom, gdje nije jasno još uvijek koje to ustupke je Hrvatska napravila. Da li je dala Sloveniji pravo služnosti prolazak preko svog teritorija do otvorenog mora, dakle govorimo o pravu služnosti, ili je ustupila teritorij. Ako je to napravila samo zbog ulaska u Europsku uniju, onda smo mi u jednoj vrlo lošoj poziciji i na jednom vrlo lošem tragu. Jer u pitanju je samo Piranski zaljev. A što će onda biti sa Svetom Gerom? Što će biti sa drugim dijelovima granice? Hoćemo stalno raditi nekakve ustupke da bi ušli u Europsku uniju. Ovog trenutka treba pošten biti i reći, mi za Europsku uniju nismo spremni, jer nismo napravili niti jednu pravu reformu. Reforma državne uprave nije napravljena, reforma pravosuđa zaustavljena ili ide izuzetno, izuzetno sporo. Hrvatsku poljoprivredu nismo pripremili. Ja ne sjećam se kada je netko upozorio hrvatskog seljaka što ga to čeka kad uđe u Europsku uniju. Jer ga neko upozorio da mora imati minimum 20 hektara zemlje da bi imao status poljoprivrednika. Nije. Da li je neko pripremio hrvatske građane sa informacijom kako će oni živjeti, hoće im biti odmah nakon ulaska u Europsku uniju bolje ili gore. I to su sve stvari za koje ja držim da nepotrebno dajemo bilo kakve ustupke u ovom trenutku. Ja ne želim da Hrvatska bude danas kolonija unutar Europe u kojoj će se, ne znam, kupovati i rasprodavati zemljišta, izvori vode, prodavati tvrtke za jednu kunu samo da bi se prodale i da bi se skinule sa proračuna. To jednostavno nije dobar posao. I ovakvoj jednoj prilično, rekla bih, anarhičnoj i političkoj i društvenoj situaciji ja želim napraviti radikalne promjene koje će jednostavno odrediti i smjer Hrvatske, ali taj sadržaj smjera ispuniti na zadovoljstvo građana i da građani doista imaju ovdje život, a ne bijedu. Još bih možda rekla da jedan moj prijedlog koji sam već iznosila u javnosti, a to je izravno biranje glavnog državnog odvjetnika od strane građana, a ne od strane politike, držim da je doista, da jednostavno je opravdan taj moj prijedlog kada vidim kako se stvari razvijaju i to upravo evo i na samoj Podravci i na nekim drugim situacijama gdje vam mediji otvaraju prije godinu i pol dana aferu Podravka, ništa se bitno ne događa, apsolutno ništa bitno, i onda kada se akteri priče očito između sebe posvade, onda odjednom se uključuje pravna država. Dakle, ja sam za situaciju koja nije baš evo primjerena u zemljama Europe, ali je takva primjerena u Americi, da se glavni državni odvjetnik bira izravno, dakle da ga više ne bira, da ga ne predlaže vlada, a bira parlament, nego da ga biraju građani i da je on potpuno neovisan od bilo kakvog političkog utjecaja. To je nešto što držim da je
nužno potrebno kako bi i jednostavno institucije pravne države počele raditi svoj posao kako treba, a ne samo kada to zatreba radi stvaranja općeg dojma za ulazak u Europsku uniju. Polančić nije mogao raditi to što je radio bez njegovog znanja i odobrenja. Ako navedem vaš primjer vašeg odlaska, jer ste bili ustrajni u sređivanju političkih stvari. Znate, kad dođete na jednu političku poziciju, onda morate odrediti zašto ste uopće na toj poziciji. Da napravite reforme ili da jednostavno budete salonski političar, ministar koji će, ne znam, uživati u svojoj funkciji u kojoj je. Ja kada sam preuzela resor pravosuđa, 2,5 uvjeta za ulazak Hrvatske u Europsku uniju bio je u mom resoru. Sama reforma pravosuđa, suradnja sa Haškim sudom i povratak imovine vlasnicima. Jednim dijelom je to bilo u mom resoru. Dakle, od 3 uvjeta, 2,5 su bila u mom resoru. I ja sam jednostavno krenula raditi, shvatila sam gdje je problem. Problem je u pravnoj sigurnosti investicija, u pravnoj sigurnosti građana. Vidjela sam da je u gruntovnicama anarhija. Ja sam to počela sređivati. Ja sam u godinu i pol dana sredila stanje u zemljišnim knjigama, da sam napravila sustav transparentnosti, dakle da su one vidljive, da nema, ne znam, za par tisuća eura, mijenjanja vlasništva. Vi danas iz svog dnevnog boravka preko interneta možete pogledati stanje u zemljišnim knjigama. Prije to niste mogli, morali ste dizati se u 5 ujutro ili 2 ujutro i stajati u redu i čekati samo da bi vidjeli kako vam je stanje. Mnogi to ne rade, pa im se promijeni stanje, a da ni ne znaju. I onda završe na sudu jer moraju se boriti za svoje vlasništvo. Dakle, ja sam krenula raditi sustav. U početku sam imala potporu, ali kada su počele intervencije da radim ovo ili ono, da potpisujem nešto što jednostavno nisam smjela potpisati, ja sam rekla to neću raditi. I otišla sam. Ja sam jedina očito političarka u ovoj zemlji koja je rekla ne. To je konkretno bio stan premijera koji je trebao biti potpisan. Tri vlasnika su tražila povrat jednog dijela iz njegove kuće koji je u njihovo vrijeme bio stan, a kasnije je pretvoren u stan od bivšeg premijera. I oni su tražili povrat. To nije prošlo na gradu. Kada je došlo na drugi stupanj u ministarstvu, od mene se tražilo da ja potpišem i da ih odbijem. Ja to nisam napravila jer jednostavno uredno su podnijeli zahtjev u svim onim zakonskim rokovima i jednostavno to im se trebalo vratiti ili obeštetiti. Dakle, nešto se trebalo napraviti. Ja to nisam htjela potpisati. Moja kolegica nakon mene je to potpisala, bez problema. To sam sad navela kao primjer. Da se sad vratim na Podravku. Podravka je apsolutno politička tvrtka, jer sve se, politika je upravljala Podravkom. Kroz nadzorne odbore, kroz postavljala direktore. I to je sve funkcioniralo dok očito se nisu dosjetili i domislili da treba privatizirati Podravku. Resor gospodarstva koji je vodio danas aktualni ministar gospodarstva Damir Polančec, koji je ujedno i potpredsjednik vlade, koji dolazi iz Podravke, ne može se reći da nije ništa znao. Znao je. Jer upravo je i vlada postavljala nadzorni odbor u Podravci. I koalicijski partneri su znali. To jednostavno nije točno da nisu znali. Samo je pitanje zašto se šuti. I sad kad se već stvar otkrila, umjesto da se ide jednostavno na raščišćavanje, da se pokaže da politika se želi očistiti od toga, i dalje vlada to političko licemjerje, i dalje se svi drže i noktima za svoje pozicije, a da pritome ne osjećaju čak ni grižnju savjesti za nešto što su na primjer sad pale dionice Podravke, što će možda ko zna kakva biti sudbina tog našeg praktički najvećeg proizvođača hrane. I sad se postavlja pitanje zbog čega to tako se srozava. Da li neko namjerno želi srozati dionice Podravke pa doći se i pokazati kao spasitelji, u stvari otkupiti, ili su doista u igri ovi naši domaći dečki koji političku funkciju shvaćaju samo kao prijelazno razdoblje da bi sebi osigurali nekakvu veliku materijalnu korist. Dogod takva bude bila definicija politike u Hrvatskoj, da ti je funkcija samo prijelazni period da možeš što više zagrabiti i da kasnije možeš dobro živjeti, ova Hrvatska neće ići naprijed.